Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. U ovoj svetoj misi posebno molimo za pokojnog Šimu i Magdalenu Kalmeta te za pokojnog Petra Učija Perovića. Braći i sestre, danas je svetkovina svetih Petra i Pavla. Na početku ove svete mise stanimo u tišini, priznajmo svoje grijehe da možemo dostojno pristupiti svetim misnim otajstvima. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, Ti si nas danas obradovao časnom svetkovinom svetih apostola Petra i Pavla. Od njih je crkva primila početke vjere i bogoslužja. Daj da u svemu slijedi i njihov nauk. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje djela apostolskih. U one dane uze Herod zlostavljati neke od crkve. Mačem pogubi Jakova, brata Ivanova. Kad vidje da je to drago Židovima, uhvati i Petra. Bijahu upravo dani beskvasnih kruhova. Uhiti ga, baci u tamnicu i dade da ga čuvaju 4 četverostraže vojničke, nakan izvesti ga nakon paske pred narod. Petra su dakle čuvali u tamnici, a crkva se svesrdno moljaše Bogu za njega. One noći, kad ga je Herod kanio privesti, spavao je Petar između 2 vojnika, okovan 2 verigama, a stražari pred vratima čuvahu stražu. Kad eto, pojavi se anđeo Gospodnji, te svjetlost obasja ćeliju. Anđeo udari Petra u rebra, probudi ga i reče, ustaj brzo. Ispadoše mu verige s ruku. Anđeo mu reče, opaši se i priveži obuću. On učini tako. Onda će mu anđeo, zaogrni se i hajde za mnom. Petar izađe, pođe za njim, a nije znao da je zbilja što se događa po anđelu. Činilo mu se da gleda viđenje. Prošavši 1. stražu i 2., dođoše do željeznih vrata koja vode u grad. Ona im se sama otvore, te oni izađu, prođu 1 ulicu, a onda anđeo odjednom odstupi od njega. Petar pak, došavši k sebi, reče, sad uistinu znam da je Gospodin poslao anđela svoga i izbavio me iz Herodove ruke i od svega što je očekivao židovski narod. Riječ Gospodnja. Anđeo Gospodnji izbavlja štovatelje Božje.
Blagoslivljaću Gospodina u svako doba, njegova će mi hvala biti svakda na usima. Nek se Gospodinom duša moja hvali, nek čuju ponizni i nek se raduju. Anđeo Gospodnji, izbavljaš štovatelje Božje. Veličajte sa mnom Gospodina, uzvisujmo ime njegovo zajedno. Tražio sam Gospodina i on me usliša, izbavi me od straha svakoga. Anđeo Gospodnji, izbavljaš štovatelje Božje. U njega gledajte i razveselite se, da se ne postide lica vaša. Eto, jadnik vapi i Gospodin ga čuje, izbavlja ga iz svih tjeskoba. Anđeo Gospodnji tabor podiže oko njegovih štovalaca da ih spasi. Kušajte i vidite kako je dobar Gospodin, blago čovjeku koji se njemu utječe. Čitanje druge poslanice svetog Pavla apostola Timoteju. Predragi, ja se već prinosim za žrtvu ljevanicu. Prispjelo je vrijeme moga odlaska. Dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao. Stoga pripravljen mi je vijenac pravednosti, koji će mi biti u onaj dan uzvratiti Gospodin, pravedni sudac, ne samo meni, nego i svima koji s ljubavlju čekaju njegov pojavak. Gospodin je stajao uza me, on me krijepio, da se po meni potpuno razglasi poruka, te je čuju svi narodi, i izbavljen sam iz usta lavljih. Izbavit će me Gospodin od svakog zla djela i spasiti za svoje nebesko kraljevstvo. Njemu slava u vijeke vjekova. Amen. Riječ Gospodnja. Aleluja. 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 Ti si Petar stijena i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata paklena neće nadvladati. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dođe Isus u krajeve Cezareje Filipove i upita učenike, što govore ljudi, tko je sin čovječi? Oni rekoše, jedni da je Ivan Krstitelj, drugi da je Ilija, treći opet da je Jeremija ili koji od proroka. Kaže im, a vi što vi kažete, tko sam ja? Šimun Petar prihvati i reče, ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga. Na to Isus reče njemu, blago tebi Šimune, sine Jonin, jer ti to ne objavi tijelo i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem, ti si Petar stijena i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata paklena neće je nadvladati. Tada ću dati ključeve kraljevstva nebeskoga, pa što god svežeš na zemlji, bit će svezano na nebesima. Što god odriješiš na zemlji, bit će odriješeno na nebesima. Riječ Gospodnja. Pričamo svetu evanđelju, izbisali se naši grijesi. Braći i sestre, ako su uspjeli pratiti prvo čitanje današnje, to je bio jedan odlomak iz dijela apostolskih, Sveto pismo nikad ne govori o zlobnicima, ali ih spominje. Sveto pismo nikad ne govori o grijehu u smislu da bi ono bilo u središtu, ali spominje i grijeh. Tako da prvi današnji odlomak iz dijela apostolskih je ustvario, govorio o ljubavi Božoj prema čovjeku, prema crkvi, o čudu koje će Bog učiniti, ali
uz to čudo koje će Bog učiniti, uvodno spominje i zloga, zlo. Spominje Heroda i kaže, uze Herod zlostavljati neke iz crkve, mačem pokubi Jakova, brata Ivanova. To su apostoli koje znamo, Jakov i Ivan. I jednog od njih pogubi mačem. I pazite sad ovu rečenicu. Kad vidje da je to drago Židovima, uhvati i Petra. I onda nastavlja sve što će se kasnije događati. U ovih par redaka vam se u stvari nazire, to su nekakvi obrisi prisutnosti zloga u ovome svijetu i nas ljudi koji nažalost na takve stvari znamo pasti. Imamo tog eto Heroda koji je političar, ništa drugo, to je političar u ono vrijeme. I što on čini? Ide probat, jer neredi su. Ide ubiti jednoga. I on ubije jednoga. I kaže, nakon toga, kad vidje da je to drago Židovima, onda uhvati i Petra. Znači, to je nešto što nije nebeskoga, što nije svetoga. Ako mi ljudi plješću, ako mi ovaj svijet plješće, idem raditi dalje. Idem raditi dalje. I to je ono što on čini. Ubije jednoga, vidi da Židovi, kad se kaže Židovi, onda se ne misli na vjernike Židove, nego se misli na narod. To je taj narod starozavjetni koji je puno puta se udaljavao Bogu i približavao Bogu. Sa Isusom su došli do vrhunca, da su baš odbacili Sina Božjega. O njima se radi. Dakle, kad se ovdje kaže Židovi, onda se ne misli na vjerne Židove, nego se misli na narod koji je odbacio Krista. I kaže, Židovima se to svidje. I kada on vidi da se njima to sviđa, idem ubiti još. Tu mi govorimo o nadahnuću, o duhu koji puše kroz ovaj svijet. Govorimo o čovjeku koji čini nešto. Zašto? Jer je nadahnut. Potiče ga. Što ga potiče? Duh ovoga svijeta. Plješću mi. I kad mi plješću, kada se njima to dopada, idem raditi još. Zašto? U njegovom slučaju, zato što trebamo ostati na vlasti. I to se ne mijenja ni danas ništa. To je isto. Ako trebamo ostati na vlasti, napravit ću sve što treba da ostanem na vlasti. Ništa se do danas promijenilo nije. U njegovom slučaju, to je taj interes. Želim ostati na vlasti. Nije uvijek taj interes. Nekad čovjek želi više novca. Šta ćeš napraviti za više novca? Ono što je potrebno. Prodat ću što god je potrebno. Ako treba i majku svoju. Nekad čovjek želi užitke, pa će za užitke prodati što god je potrebno. Ali ono što nam taj uvodni dio iz dijela apostolskih govori u jednom duhu. U jednom duhu. Duhu ovoga svijeta. Na što će Isus nama reći, koji ga nasljedujemo. Vi niste od ovoga svijeta. I kad nisi od ovoga svijeta, kad si nasuprot ovoga svijeta, onda ti se događa to što se dogodilo njima koje se ovdje spominje. Spominjali su se na početku Jakov i njegov brat Ivan, pa se onda spominje Petar. Jer da bi neko živio u ovome svijetu, on mora naći ko nije od ovoga svijeta i eliminirati ga. I to je ono što se događa. Zato mi slušamo o Petru koji je u verigama, kojeg će onda Bog čudom osloboditi. Zato mi govorimo o jednom koji je pogubljen, o Jakovu. Zato što nije od ovoga svijeta. Isus je to itekako naravno znao, jer je Bog i on je mi rekao, ako su mene progonili, progonit će i vas. Ali što hoću reći? Da ovaj svijet ima jedan svoj način kako funkcionira. I dokle god vam plješće ovaj svijet, znači da sa kršćanske strane nešto nije u redu. Ako vam ovaj svijet plješće, nešto nije u redu. Jer se dobro uklapate u ovaj svijet. Ako se dobro uklapate u ovaj svijet, onda ste od ovoga svijeta. Odmah nakon toga, u današnjem odlomku iz Evanđelja, slušali smo o Petru. Pogledajte, potpuna suprotnost. Isus staje pred svoje učenike i kaže, što ljudi govore, tko sam ja? I sluša odgovore. U odgovorima vidimo ljude koji ne znaju prepoznati tko je on. Ljudi koji su ovozemni, ne znaju, oni žele prepoznati dobronamjerno, ali ne uspijevaju prepoznati. I oni što vide pred sobom? Oni vide nekakvog starozavjetnog proroka. Oni vide Iliju, vide Jeremiju, Ivana Krstitelja, pokušavaju nagoditi tko bi on. Oni vide da nešto nije u redu, da taj Isus Krist nije od ovoga svijeta. Nešto im je čudno, ali ne mogu prepoznati tko je. Jer vjera je dar. Kad govorimo o vjeri, vjera je uvijek na kraju dar koji se među njima javlja. Petar. I sad pogledajte potpunu razliku
od onoga Heroda koji radi nešto zato što ga je nadahnuo ovaj svijet. I pogledajte razliku između jednoga Petra koji se javlja i kaže: ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga. Na šta mu Isus čak otvoreno govori: blago te mi Šimune, sine Jonin, to ti nije objavilo tijelo i krv. Jer da si išao po tijelu i krvi, i ti bi mislio da sam ja Ilija ili Ivan Krstitelj ili Jeremija. Kaže, nije ti to objavilo tijelo i krv, nego Otac moj. Dakle, Petar govori nešto što nije od ovoga svijeta. I njega je nadahnuo duh. Onaj duh nadahnjuje: ostani na vlasti, ubi ako je potrebno da ostaneš na vlasti. To je duh ovoga svijeta. Ovaj duh nadahnuje čovjeka da prepozna Boga u ovome svijetu. I on je u stanju ispovjediti vjeru: ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga. Svojom krvlju, duhom ovoga svijeta, ne bi nikad do toga došao, nikad. Jedini način za toga da ti ispovidiš ko se pred tobom nalazi, da se ti pokloniš, u našem slučaju pred hostijom, da se pokloniš pred dragim Bogom, jedini način je da prihvatiš da te nadahne duh koji nije od ovoga svijeta. I to kod Petra vidimo upravo to svjedočanstvo. To je njegova veličina u stvari. Petar koji će odmah nakon toga, kako ste slušali malo prije kao ja, čuti te velike Isusove riječi: ti si Petar, stijena, na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata paklena neće nadvladati. Ne zato što je on bio posebno dobar, nego zašto? Zato što je duh po njemu progovorio. I pošto je duh po njemu progovorio, on mu kaže: ti ćeš biti taj koji će biti prvi papa, nakon kojega mi i dan danas imamo pape koji samo preuzimaju tu palicu, nasljeduju. Ali, braći i sestre, kad gledamo papu, onda treba zanemariti onaj ljudski dio. Kad gledamo u njega, što treba vidjeti u njemu? Ovo malo prije, da kroz njega progovara duh. I to po službi njegovoj. Pošto je papa, on ima tu službu. I ta služba njegova u stvari mu daje da on kad progovara, da to nije duh ovoga svijeta, nego da je to duh koji ga potiče, koji dolazi s neba. Mi govorimo o duhu svetom. I da taj čovjek kada govori o stvarima koje se nas jako tiču, a to su vjera i moral, o tim dvama pitanjima se radi. Kad on govori službeno o tim područjima, što mi vjerujemo, i pitanjima morala, da u tom slučaju to nije on. Mi vidimo pred sobom nekakvog, u ovom slučaju, papu Franju, koji nam govori o pitanjima nekad, pitanjima morala i pitanjima vjere. Kao što su i oni vidjeli pred sobom Petra. I taj Petar je rekao: ti si Krist, pomazanik, sin Boži. Tako i mi čujemo danas papu Franju kako govori. Ali u tom trenutku to jest papa Franjo. To jest papa Franjo, ali to je nadahnuti papa Franjo. Zato, braći i sestre, treba probuditi u sebi ljubav prema onima koji danas imaju tu odgovornost vođenja, upravljanja crkvom. Zašto je Bog odabrao Petra, a ne Ivana ili Jakova, mi to nećemo nikad znati. Zato što je on tako odlučio. Zašto je odlučio da će jedan čovjek biti stijena, nećemo nikad znati. On je tako htio. Zašto je Isus postao čovjekom? Jer je on tako htio. Mi nemamo na to odgovore zašto. Zato što je Bog tako htio i mi ne znamo bolje od toga. Ali ono što znamo je da je tako učinio. I ako je on tako učinio, onda tim očima treba i gledati posebno u te velike i važne službe i dan danas u crkvi. Jer ako on rekao da na toj stijeni počiva jedinstvo crkve, onda je to tako. Zato probudite u sebi ljubav posebno na današnju svetkovinu svetih Petra i Pavla. Ne toliko prema Petru i Pavlu, nego prema toj službi koju je Bog dao ovome svijetu. Pogledajte koliko je to nevjerojatno velika služba. Slušali ste te riječi. Da mu Isus povjerava, kaže: tebi dajem ključeve. Ovo se radi o duhovnom svijetu, to je duhovna vlast. Tebi dajem ključeve, gdje odključaš bit će otključano, što zaključaš bit će zaključano. A govori o duhovnom svijetu, o grijesima. Koliko nevjerojatnu vlast je Bog dao čovjeku. Zašto baš Petru, baš u ono vrijeme? Jer je on tako odlučio. Ali mi smo to dobili na dar. Jer je on nakon toga, kao onaj koji je poglavar crkve,
uspostavio i malo po malo mi danas imamo ono što zovemo sakramentom, na primjer svete ispovjedi. Tako da Bog je to povjerio po jednom čovjeku svima nama. Zato, braći i sestre, i treći put ponavljam, obnovite u sebi ljubav prema onima koji služe tu veliku službu danas u crkvi. To su prije svega naši mjesni biskupi, ali odmah nakon toga nam dolazi onaj koji ima tu službu koji Isus opisao tako slikovito, jedne stijene na kojoj se gradi jedinstvo, jedinstvo crkve. Ustanimo. Ispovjedimo vjeru. Vjerujem u jednoga Boga. I zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista. Rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedamo. I iščekujemo uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Pomolimo se. Za crkvu prisutnu u mnogim narodima i plemenima, da vršeći apostolsko poslanje napreduje u svetosti, molimo te. Gospodine, usviši nas. Za papu našeg Franju, biskupe naše Želimira i Milana i sve biskupe svijeta, da časnu službu koju si im povjerio u svojem narodu vrše poput apostola Petra i Pavla, molimo te. Gospodine, usviši nas. Za misionare i misionarke, da ih uzdržiš u vjernosti tvojem pozivu širenja radosne vijesti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ljude na vlasti i u javnom životu koji nanose nepravdu tvojim vjernima, da ih svojom milošću dotakneš te spoznaju tvoju ljubav i istinu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ovu zajednicu okupljenu na slavlje spasenja, da nas po ovoj gozbi još više učvrstiš u bratsko-sestrinskoj ljubavi i zajedništvu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše pokojne, osobito za pokojnu Nelu, Milku i Zvonka, da nakon hodočašća ovom zemljom, po tvojem milosrđu, zavrijedje vječno živjeti u zajedništvu svetih, molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi svemogući i vječni Bože sve naše molitve i usliši ih, to te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Blagoslovi si, Gospodine Bože svega svijeta, od tvoje dare živosti primi smo kruh što te ga prinosimo, ovaj plod zemlje, rada ruku čoveči, postaće nam kruhom života. Gospodine Bože svega svijeta, od tvoje darežljivosti primi smo vino što te ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječih postaće nam piće duhovno. Primi nas, Gospodine, duhom ponizne i srcem skrušene, bila da nas naša žrtva pred tvojim licem, takva da ti se svidi, Gospodine.
vi svake od nas sve. Daješ život i po tvojoj krvi svake od nas sve. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, žrtvu i svoju krupu na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, prinosimo ti ove darove da ih posvetiš. Daj da ih prati molitva svetih apostola, da ti u ovoj žrtvi odano služimo, po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. Uistinu dostojno je i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Danas jednim blagdanom slavimo apostole Petra i Pavla. Petar je prvi u ispovjedanju vjere, a Pavao u tumačenju njenih dubina. Petar je od vjernih Židova osnovao prvu crkvu, a Pavao objavio tvoje ime poganima i postao učitelj naroda. Tako su svaki na svoj način okupili jednu Kristovu crkvu, bratski osvojili mučenički vijenac i zajedničko štovanje vjernika tvojih. Zato te sa svim svetima i anđelima hvalimo, kličući bez prestanka. Svet, svet, Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana u visini. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim, govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim, govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude, na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupima našim Želimirom i Milanom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća, svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu.
Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. Pružite, Kristov, mir jedni drugima. Posljednje tijela i krv Gospodina našeg Isusa Krista, prema nama pričesnicima za vječni život. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
sakrime, me se odjelim u tebe od neprijatelja zlobnoga, brani me na času smrti moje zlobnoga. Zapovedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim u sve vijeke vijekova. Pomolimo se. Gospodine, okrijepi nas, okrijepio si nas svetim otajstvom, daj svojoj crkvi da bude postojana u lomljenju kruha i nauci apostola, te tvojom ljubavlju postanemo jedno srce i jedna duša. Po Kristu, gospodinu našem. Primit ćemo i svečani blagoslov, možete nakloniti svoje glave. Gospodin s vama. Vjeroispovješću svetoga Petra, svemogući Bog je učvrstio vašu vjeru i utemeljio je na tvrdoj vjeri crkve. On neka vas, na vas izlije i svoj blagoslov. Pavao vam je neumornim propovjedanjem postao učitelj vjere. Neka vas primjerom potiče da svoju braću pridobijete za Krista. Bio vam zagovornik Petar Ključar i Pavao Blagovjesnik, te sretno prispijete u nebesku domovinu koju osvojiše Petar križem, Pavao mačem. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sišao na vas i ostao vazda. Idite u miru.